Tomasovo evanđelje. Ovo evanđelje po Tomi bilo je dugo skriveno, jer njegova poruka dovodi u pitanje mnogo toga u šta većina ljudi danas vjeruje. Onaj koga zaista razumije, vidi svijet drugim očima i počinje živjeti lakše. Tomasovo evanđelje. Ovo su skrivene riječi koje je izgovorio živi Isus. I Didimos Juda Toma ih je zapisao. On reče, ko pronađe značenje ovih riječi, neće okusiti smrt. Ovdje se ne govori o fizičkoj smrti. Radi se o unutrašnjem stanju svijesti. Onaj ko zaista razumije ove riječi, izlazi iz straha, iluzije i unutrašnjeg nemira. Takva osoba više ne živi kao neko koji je izgubljen, nego kao neko koji je pronašao istinu u sebi. Isus reče, ko traži, neka ne prestaje tražiti dok ne pronađe, a kada pronađe, bit će potresen. A kada bude potresen, bit će zadivljen i tada će vladati nad svime. Traženje istine nije lagan proces. Kada zaista počneš tražiti, dolaziš do trenutka gdje shvatiš da mnogo toga što si ranije vjerovao nije istina. To može izazvati nesigurnost i unutrašnje potresanje, ali upravo iza toga dolazi dublje razumijevanje. Iz tog razumijevanja dolazi osjećaj čuđenja i jasnoće, a vladati nad svime znači da više nisi rob svojih misli, emocija i vanjskih okolnosti. Postaješ svjestan i slobodan. Isus reče, ako vam vaši vođe kažu, kraljevstvo je na nebu, tada će vas ptice preteći. Ako kažu, ono je u moru, tada će vas ribe preteći. Ali kraljevstvo je u vama i oko vas. Mnogi ljudi traže smisao života ili Boga negdje izvan sebe, u nebu, u nekom dalekom mjestu ili u budućnosti. Ali ovdje se jasno kaže, ono što tražiš nije negdje drugdje. Ono je već prisutno u tebi, kroz tvoju svijest i oko tebe, kroz život koji doživljavaš. Problem nije što toga nema, nego što to ne prepoznaješ. Isus reče, ako spoznate sebe, bit ćete spoznati i shvatit ćete da ste djeca živog Oca. Ali ako se ne spoznate, živite u siromaštvu i vi ste to siromaštvo. Self-spoznaja je temelj svega. Ako ne znaš ko si, automatski se identificiraš sa strahom, prošlošću i ograničenjima. Tada živiš u osjećaju nedostatka, bez obzira na to šta imaš izvana. Ali kada upoznaš sebe na dubljem nivou, shvatiš da nisi odvojen od života. Nisi slab, nisi izgubljen. Osjećaš povezanost, vrijednost i unutrašnju puninu. Isus reče, star čovjek neće oklijevati da pita malo dijete od 7 dana o mjestu života i on će živjeti, jer mnogi prvi bit će posljednji i postat će jedno. Ovdje se govori o poniznosti. Prava mudrost ne dolazi iz ega, nego iz spremnosti da učiš. Dijete simbolizira čistoću, otvorenost i neposrednost. Kada se vratiš toj jednostavnosti, počinješ zaista razumijevati život. Postat će jedno znači da nestaje podjela između starog i novog, između tebe i života. Isus reče, spoznaj ono što je pred tvojim licem i ono što ti je skriveno, bit će ti otkriveno, jer ne postoji ništa skriveno što neće biti otkriveno. Istina nije skrivena negdje daleko. Ona je već prisutna u tvom svakodnevnom životu, u onome što vidiš, osjećaš i doživljavaš. Ali ako ne obraćaš pažnju, propuštaš je. Kada postaneš svjestan sadašnjeg trenutka, počinješ vidjeti dublji smisao svega što se dešava. Njegovi učenici ga upitaše, želiš li da postimo, kako da se molimo, da li da dajemo milostinju i šta da jedemo? Isus reče, ne lažite i ne činite ono što mrzite, jer sve je otkriveno pred istinom. Ne postoji ništa skriveno što neće biti otkriveno.
Ovdje Isus pokazuje da prava duhovnost nije u ritualima. Nije u tome šta jedeš, koliko postiš ili koliko se formalno moliš. Suština je iskrenost. Ako si neiskren prema sebi, nijedan ritual to ne može nadoknaditi. Ali ako si iskren i svjestan, to je već pravi duhovni put. Isus reče: blago lavu kojeg čovjek pojede i lav će postati čovjek. Teško čovjeku kojeg lav pojede. Lav simbolizira tvoju sirovu, instinktivnu prirodu. Ako je osvijestiš i staviš pod kontrolu, ona postaje tvoja snaga. Ako je ne kontroliraš, ona upravlja tobom. To može biti kroz strah, bijes, ovisnosti ili impulsivne reakcije. Isus reče: čovjek je kao mudar ribar koji je bacio mrežu u more. Kada ju je izvukao, bila je puna malih riba. Među njima je pronašao jednu veliku i dobru ribu. Odbacio je sve male i zadržao veliku. Ko ima uši da čuje, neka čuje. Život je pun malih stvari koje ti oduzimaju pažnju, obaveze, distrakcije, površne želje. Ali postoji i ono što je zaista važno. Mudar čovjek prepoznaje razliku i bira ono što ima stvarnu vrijednost. Isus reče: sijač je izašao da sije. Neka sjemena pala su na put i ptice su ih pojele. Druga su pala na kamen i nisu pustila korijen. Neka su pala među trnje i bila su ugušena. A neka su pala na dobru zemlju i donijela plod. Istina dolazi do svakoga, ali ne reagira svako isto. Neki je odmah odbace, neki je kratko prihvate, ali odustanu, neki je izgube zbog straha ili distrakcija, a neki je zaista prime, njeguju i žive. Pitanje nije da li istina postoji, pitanje je kako je ti primaš. Isus reče: bacio sam vatru u svijet i pazim na nju dok se ne rasplamsa. Ovdje se govori o unutrašnjoj transformaciji. Ova poruka nije tu da te utješi, nego da te probudi. Ta vatra predstavlja istinu i svijest koja mijenja čovjeka iznutra. Kada se jednom zapali u tebi, počinje da sagorijeva stare obrazce, iluzije i ograničenja. Isus reče: ovaj svijet će proći i onaj iznad njega će proći. Mrtvi ne žive, a živi neće umrijeti. U danima kada ste jeli ono što je mrtvo, učinili ste to živim. Kada ste u svjetlu, šta ćete tada učiniti? Onoga dana kada ste bili jedno, postali ste dvoje. A kada ste postali dvoje, šta ćete učiniti? Sve što je prolazno nestaje. Ovdje se govori o iluziji odvojenosti. Sve što vidiš kao čvrsto i trajno zapravo prolazi. Postali ste dvoje znači da si se počeo doživljavati kao odvojen od života, odvojen od drugih, odvojen od izvora. Ali istina je jedinstvo. Kada to ponovo prepoznaš, nestaje strah od gubitka i smrti. Učenici rekoše Isusu: znamo da ćeš nas napustiti. Ko će tada vladati nad nama? Isus reče: gdje god da budete, idite Jakovu pravednom. Zbog njega su nastali nebo i zemlja. Ovdje se ne govori o doslovnoj vlasti, nego o vođstvu kroz istinu. Ne traži vođu koji želi moć, nego onoga koji živi pravedno i u istini. Prava snaga nije u kontroli, nego u jasnoći i integritetu. Isus reče svojim učenicima: uporedite me i recite mi kome sam sličan. Petar reče: ti si kao pravedan anđeo. Matej reče: ti si kao mudar filozof. Toma reče: učitelju, moj ne može da izrazi kome si sličan. Isus reče: ja nisam učitelj. Ti si pio i napio se sa izvora koji sam ja izmjerio. Ovdje se pokazuje da se istina ne može opisati riječima, možeš je samo doživjeti. Toma razumije da ono što Isus predstavlja ne može stati u koncept ili definiciju. Zato dobija dublje razumijevanje. Isus povede Tomu na stranu i reče mu 3 riječi:
Kada se Toma vratio, drugi ga upitaše šta mu je Isus rekao. On reče: ako vam kažem, uzet ćete kamenje i baciti na mene, i vatra će izaći iz kamenja i spaliti vas. Prava istina često je previše jaka za one koji nisu spremni. Ljudi se brane od nje jer ruši njihovu sliku svijeta. Zato se dublje razumijevanje ne može uvijek podijeliti riječima, mora se lično doživjeti. Isus reče: ako postite, donijet ćete sebi grijeh. Ako se molite, bit ćete osuđeni. Ako dajete milostinju, naškodit ćete svom duhu. Kada idete u neki grad i prime vas, jedite ono što vam daju. Liječite bolesne među njima, jer ono što ulazi u vaša usta ne prlja vas, nego ono što izlazi iz vaših usta, to vas prlja. Ovdje Isus ruši pogrešno shvaćenu religiju. Ne radi se o vanjskim pravilima i ritualima, radi se o unutrašnjem stanju. Nije problem šta jedeš ili šta formalno radiš. Problem je ono što dolazi iz tebe, misli, riječi i namjere. Isus reče: ako vidite nekoga ko nije rođen od žene, poklonite mu se, jer on je vaš otac. Ovdje se ne govori o osobi, nego o principu. Nerođen znači ono što nije nastalo u materijalnom svijetu. To je izvor svega, svijest, život, božansko u svemu. Ne klanjaj se formama, nego prepoznaj izvor iza svega. Isus reče: možda ljudi misle da sam došao donijeti mir, ali nisam došao donijeti mir, nego podjelu. Biće sukobi, otac protiv sina, sin protiv oca. I oni će postati pojedinci. Istina prvo donosi nemir. Ona razbija stare odnose, uvjerenja i identitete. Ali kroz to dolazi autentičnost. Postaješ ono što zaista jesi, a ne ono što si bio naučen biti. Isus reče: daću vam ono što oko nije vidjelo, što uho nije čulo i što nije mogao zamisliti. Prava spoznaja nadilazi logiku i čula. To nije nešto što možeš analizirati. To je iskustvo koje se doživi. Učenici rekoše: reci nam kako će biti naš kraj. Isus reče: jeste li već otkrili početak da sada tražite kraj? Jer gdje je početak, tu je i kraj. Blago onome ko stoji na početku, on neće okusiti smrt. Ako razumiješ svoj izvor, više se ne bojiš kraja. Početak i kraj su povezani. Kada to vidiš, izlaziš iz straha. Isus reče: blago onome koji je postojao prije nego što je rođen. Ako postanete moji učenici i slušate moje riječi, i kamenje će vam služiti. U vama postoji nešto što je postojalo prije vaše ličnosti, prije vašeg tijela. To je vaše pravo biće. Kada to prepoznaš, svijet ti više ne vlada, nego ti razumiješ svijet. Isus reče: ako imate nešto u svojoj ruci, dat će vam se još, a onome koji nema, oduzet će se i ono malo što ima. Ovdje se ne radi o materijalnim stvarima, nego o stanju svijesti. Ako živiš u osjećaju da već imaš, da si ispunjen, tada privlačiš još više. Ako živiš u osjećaju nedostatka, gubiš čak i ono što već imaš. Sve počinje iznutra kroz tvoju percepciju i stanje. Isus reče: budite prolaznici. To znači, nemoj se vezati za svijet kao da je trajno mjesto. Sve se mijenja, sve prolazi. Kada prestaneš da se grčevito držiš za stvari, ljude i situacije, počinješ živjeti slobodnije i lakše. Njegovi učenici rekoše: kome pripada kraljevstvo? Isus reče: ono pripada onima koji su sami i izabrani. Sami ne znači usamljeni, nego unutrašnje slobodni. To su ljudi koji nisu izgubljeni u mišljenjima mase, oni koji misle svojom glavom i osjećaju iznutra. Takvi ljudi pronalaze istinu. Isus reče: gdje su trojica bogova, tu su bogovi. Gdje su dvojica ili jedan, ja sam s njim.
Ovdje se govori o jedinstvu. Istina nije u mnoštvu ideja, nego u jasnoći. Kada si povezan sa sobom, kada si u miru, tu se nalazi i to božansko prisustvo. Isus reče, nijedan prorok nije prihvaćen u svom mjestu. Liječnik ne liječi one koji ga poznaju. Ljudi često ne vide vrijednost u onome što im je blisko. Navika i poznatost stvaraju sljepoću. Zato istina često dolazi izvana ili je ljudi prepoznaju tek kasnije. Isus reče, grad sagrađen na visokom brdu ne može se sakriti. Ako si izgrađen na istini i jasnoći, to će se vidjeti, ne moraš se dokazivati. Tvoj život i tvoje ponašanje će to pokazati. Isus reče, ono što čuješ jednim uhom, prenesi drugima. Istina nije tu da se skriva, ona je tu da se živi i dijeli. Ali ne kroz forsiranje, nego kroz primjer. Isus reče, ako slijepac vodi slijepca, obojica će pasti u jamu, a ako slijediš nekoga ko nema jasnoću, završit ćeš izgubljen. Zato je važno da razviješ vlastitu svijest i ne slijediš slijepo druge. Isus reče, niko ne može ući u kuću snažnog čovjeka i uzeti njegove stvari osim ako ga prvo ne veže. Ovdje se govori o unutrašnjoj snazi. Ako želiš promijeniti svoj život, moraš prvo savladati ono što te drži, strahove, navike, uvjerenja. Tek tada dolazi prava promjena. Isus reče, ne brinite od jutra do večeri šta ćete obući. To znači, ne živite u stalnoj brizi za budućnost. Povjerenje je ključ. Kada si prisutan u sadašnjem trenutku, stvari dolaze prirodno. Učenici rekoše, kada ćeš nam se pojaviti i kada ćemo te vidjeti? Isus reče, kada odbacite svoju sramotu i budete kao mala djeca. To znači, odbaci maske, ego i strah od mišljenja drugih. Postani iskren, otvoren i prirodan. Tada počinješ vidjeti istinu bez straha. Isus reče, mnogi žele čuti ove riječi, ali ih neće čuti. Istina je uvijek dostupna, ali samo onima koji su spremni da je čuju. Ako nisi spreman, proći će pored tebe bez da je primijetiš. Isus reče, Farizeji i učenjaci imaju ključeve znanja, ali ih ne koriste i ne dopuštaju drugima da uđu. Ne slijedi slijepo autoritete. Mnogi pričaju o istini, ali je sami ne žive. Zato budi oprezan, ali i iskren. Koristi vlastito razumijevanje. Isus reče, ako nešto nije ukorijenjeno u istini, bit će iščupano. Sve što nije autentično i stvarno, na kraju se raspada. Samo ono što je istinito ostaje. Isus reče, čovjek koji ima, dobit će još. Onaj koji nema, izgubit će i ono malo. Opet se vraćamo na stanje svijesti. Ako živiš u zahvalnosti i punini, privlačiš još. A ako živiš u nedostatku, taj osjećaj se samo produbljuje. Isus reče, ne sudi po vanjštini, nego prepoznaj istinu iza nje. Ljudi često gledaju samo ono što je na površini, riječi, izgled, ponašanje. Ali istina nije uvijek vidljiva na prvi pogled. Potrebno je dublje razumijevanje. Ako ostaneš na površini, propuštaš suštinu. Isus reče, sve može biti oprošteno, osim kada svjesno odbaciš istinu u sebi. Ovdje se govori o unutrašnjem odbijanju, kada znaš šta je ispravno, ali to svjesno ignorišeš ili potiskuješ, stvaraš unutrašnji konflikt. Najveća blokada nije neznanje, nego svjesno ignorisanje istine. Isus reče, ne bere se grožđe sa trnja, niti smokve sa bodlji. Dobar čovjek donosi dobro iz svog srca, loš čovjek donosi loše. Sve što izlazi iz tebe dolazi iznutra. Ako u sebi nosiš strah, ljutnju i negativnost, to ćeš širiti.
Ako u sebi nosiš mir i jasnoću, to ćeš davati svijetu. Isus reče, od Adama do Ivana Krstitelja nema većeg od njega, ali onaj koji postane malen, bit će veći od svih. Prava veličina nije u statusu ili znanju. Ona je u poniznosti, u sposobnosti da se spustiš, da ne hraniš ego. Kada prestaneš da se uzdižeš iznad drugih, tada zapravo rasteš. Isus reče, nemoguće je jahati 2 konja istovremeno. Nemoguće je služiti 2 gospodara. Ako pokušavaš ići u 2 smjera, izgubit ćeš jasnoću. Moraš odlučiti ko si i kojim putem ideš. Isus reče, ne stavlja se novo vino u stare mješine. Novo zahtijeva novi prostor. Ako želiš promjenu, moraš pustiti staro. Ne možeš zadržati stare navike i očekivati novi život. Isus reče, ako 2 pronađu mir u jednoj kući, reći će planini, pomjeri se, i ona će se pomjeriti. Kada si u unutrašnjem jedinstvu, nastaje snaga. Kada nema unutrašnjeg konflikta, tvoje odluke i djelovanje postaju jasni i moćni. Isus reče, blago onima koji su izabrani i sami, jer će pronaći kraljevstvo. Ovo opet govori o unutrašnjoj nezavisnosti. Ne trebaš slijediti masu, ne trebaš se uklapati. Kada si autentičan i povezan sa sobom, dolaziš do istine. Isus reče, ako vas pitaju odakle dolazite, recite, dolazimo iz svjetla. Ako vas pitaju ko ste, recite, mi smo njegova djeca. Ako vas pitaju šta je znak u vama, recite, pokret i mir. Ovo je duboka poruka o identitetu. Ti nisi samo tijelo ili ime, ti dolaziš iz svijesti, iz života samog. Pokret i mir znači, u tebi postoji energija i tišina u isto vrijeme. Učenici rekoše, kada će doći novi svijet? Isus reče, ono što tražite već je tu, ali vi to ne vidite. Ljudi stalno čekaju nešto, bolju priliku, pravi trenutak, budućnost. Ali život se ne dešava kasnije, dešava se sada. Ako ne vidiš sada, nećeš vidjeti ni kasnije. Učenici rekoše, mnogi proroci su govorili o tebi. Isus reče, zanemarili ste onoga koji je pred vama. Ljudi često traže istinu u prošlosti, u knjigama i pričama. Ali zanemaruju ono što je živo sada. Istina nije samo nešto što je bilo, ona je ovdje. Učenici rekoše, da li su vanjski rituali važni? Isus reče, prava promjena je unutrašnja. Vanjski rituali sami po sebi ne znače ništa ako nema unutrašnje promjene. Sve počinje iznutra, tvoje misli, tvoje namjere, tvoje stanje. Isus reče, blago siromašnima, jer je njihovo kraljevstvo. Ovdje siromašni ne znači bez novca. Znači slobodni od ega i vezanosti. Kada nisi vezan za stvari, postaješ slobodan. Isus reče, ko ne pusti ono što ga veže, ne može slijediti istinu. To mogu biti ljudi, uvjerenja, prošlost. Ako se držiš starog, ne možeš napraviti prostor za novo. Isus reče, ko je prepoznao svijet, pronašao je prazninu. A onaj ko je pronašao prazninu, svijet više nema vlast nad njim. Kada vidiš kroz iluzije svijeta, prestaješ biti vezan za njih. Prestaješ tražiti vrijednost izvana. Isus reče, kraljevstvo je kao sjeme koje raste zajedno s korovom. Na kraju će se odvojiti. Istina i iluzija postoje zajedno neko vrijeme, ali na kraju se razdvajaju. Ono što je stvarno ostaje, ono što nije, nestaje. Isus reče, gledajte na živoga dok živite.
da ne biste umrli i tada ga tražili, a nećete ga moći vidjeti. Ovdje se govori o svjesnosti u sadašnjem trenutku. Ako život provodiš nesvjesno, ako stalno odgađaš i tražiš kasnije, propustit ćeš ono što je sada. Istina se ne pronalazi nakon života, nego tokom njega, dok si prisutan i svjestan. Vidjeli su jednog čovjeka kako nosi janje. Isus upita, zašto to radi? Rekoše, da ga zakolje i pojede. Isus reče, dok je živo neće ga jesti, nego tek kada postane mrtvo. Ovdje se govori o unutrašnjem stanju. Ako si duhovno mrtav, bez svijesti i prisutnosti, svijet te lako konzumira. Ali ako si živ iznutra, povezan sa sobom, ne možete tako lako slomiti. Isus reče, tražite mjesto za sebe gdje ćete imati mir, da ne biste postali mrtvi i bili pojedeni. To znači, pronađi unutrašnji mir. Ako ga nemaš, lako te preuzimaju stres, strah i utjecaji izvana. Ali kada imaš unutrašnju stabilnost, ostaješ svoj bez obzira na okolnosti. Isus reče, dvoje će ležati na jednom mjestu, jedan će živjeti, drugi će umrijeti. Dvoje ljudi mogu imati isti život izvana, ali potpuno drugačiji iznutra. Jedan je svjestan, živ, prisutan. Drugi je izgubljen u mislima, strahu i automatizmu. Razlika nije u okolnostima, nego u stanju svijesti. Isus reče, kada je čovjek u jedinstvu, ispunjen je svjetlom. Kada je podijeljen, ispunjen je tamom. Unutrašnji konflikt stvara patnju. Kada si rastrgan između želja, strahova i sumnji, gubiš jasnoću. Ali kada si usklađen sa sobom, dolazi mir i snaga. Isus reče, svoje tajne govorim onima koji su spremni. Istina nije skrivena zato što je neko želi sakriti, nego zato što većina ljudi nije spremna da je primi. Zato se dublje razumijevanje otkriva postepeno. Isus reče, ne dozvoli da lijeva ruka zna šta desna radi. Ovdje se govori o iskrenosti i čistoj namjeri. Ne radi stvari da bi bio viđen ili priznat. Radi ih jer su ispravne. Kada djeluješ bez ega, tvoja djela postaju snažnija. Isus reče, bio je bogat čovjek koji je skupljao bogatstvo, ali je umro iste noći. Materijalne stvari ne daju sigurnost. Možeš imati sve izvana, a ipak izgubiti ono što je zaista važno. Pravo bogatstvo je unutrašnje. Isus reče, jedan čovjek je pozvao goste na večeru, ali svi su našli izgovore i nisu došli. Zato je pozvao druge, one koji su bili spremni. Mnogi ljudi su prezauzeti za ono što je zaista važno, posao, obaveze, distrakcije. Ali život ne čeka. Oni koji su otvoreni i spremni doživljavaju više. Isus reče, ljudi koji su vezani za posao i stvari ne ulaze u kraljevstvo. Ne zato što su te stvari loše, nego zato što postaju distrakcija. Kada sve vrtiš oko vanjskog, gubiš kontakt sa sobom. Isus reče, istina dolazi, ali ljudi je odbacuju. Ako odbijaš ono što je stvarno, gubiš kontakt sa sobom. Istina te ne napada, ali ako je ignoriraš, živiš u iluziji. Isus reče, kamen koji su graditelji odbacili postao je temelj. Ono što ljudi često ignoriraju ili odbacuju može biti najvažnije. To može biti unutrašnji glas, osjećaj ili istina koju ne želiš vidjeti. Ali upravo tu leži tvoja snaga. Isus reče, ako upoznaš sve, a ne upoznaš sebe, ništa nisi postigao. Možeš imati znanje, informacije i iskustvo, ali bez samospoznaje sve to nema dubinu. Sve počinje i završava sa tobom. Isus reče, blago onima koje drugi odbacuju zbog istine. A
Ako živiš istinito, nećete svi razumjeti. Neki će te kritikovati ili odbaciti. Ali to je dio puta. Isus reče, blago onima koji traže istinu iznutra, jer će biti ispunjeni. Ako zaista tražiš, naći ćeš. Ali traženje mora biti iskreno. Isus reče, ako izneseš ono što je u tebi, to će te spasiti. Ako to ne izneseš, to će te uništiti. U tebi postoji potencijal, istina, energija. Ako je potiskuješ, stvaraš unutrašnji pritisak. Ako je izraziš i živiš, to postaje tvoja snaga. Isus reče, srušit ću ovu kuću i niko je neće moći ponovo izgraditi. Ovdje se ne govori o stvarnoj kući, nego o iluzijama i lažnim identitetima. Sve što je izgrađeno na strahu, egu i pogrešnim uvjerenjima na kraju će se raspasti. Istina razgrađuje ono što nije stvarno i ono što nije istinito ne može trajati. Jedan čovjek reče, reci mojoj braći da podijele imanje sa mnom. Isus reče, kome je postavio da dijelim? Ovdje Isus pokazuje da prava duhovnost nije u rješavanju materijalnih sporova. Nije fokus na imovini i podjeli stvari, nego na razumijevanju života. Ako si fokusiran samo na posjedovanje, propuštaš suštinu. Isus reče svojim učenicima, jesam li ja onaj koji dijeli? Prava mudrost ne ulazi u konflikte oko materijalnog. Ona pokazuje šta je zaista važno, ono što ne možeš izgubiti. Isus reče, žetva je velika, ali radnika je malo. Istine i mogućnosti ima mnogo, ali malo je ljudi koji su spremni da rade na sebi, da rastu i da žive svjesno. Većina samo posmatra ili odgađa. Isus reče, mnogi stoje oko izvora, ali niko ne pije. Mnogi govore o istini, čitaju, slušaju, razmišljaju, ali rijetki zaista primjenjuju. Razlika nije u znanju, nego u djelovanju. Isus reče, mnogi stoje pred vratima, ali samo oni koji su spremni ulaze. Nije dovoljno samo željeti ili znati. Potrebna je odluka, hrabrost i spremnost na promjenu. Isus reče, kraljevstvo je kao trgovac koji je pronašao dragocjeni biser. Prodao je sve i kupio samo njega. To znači, kada pronađeš ono što je zaista vrijedno, sve ostalo gubi važnost. Fokusiraš se na ono što je suštinski bitno. Isus reče, tražite ono što ne prolazi, gdje ništa ne može uništiti ono što imate. Materijalne stvari dolaze i odlaze, ali postoji nešto što je trajno, unutrašnje stanje, svijest, istina. To je ono što vrijedi tražiti. Isus reče, ja sam svjetlo koje je iznad svega. Sve je izašlo iz mene i sve se vraća meni. Podignite kamen, ja sam tamo. Razdvojite drvo, ja sam tamo. Ovdje se govori o sveprisutnosti života. To svjetlo nije osoba, nego princip života, svijesti. Sve što postoji prožeto je tim. Isus reče, zašto ste izašli da gledate nešto vani? Istina nije spektakl. Nije nešto što trebaš tražiti u dramatičnim stvarima. Ona je tiha, jednostavna i prisutna. Ali mnogi je ne vide jer traže nešto veliko. Isus reče, istina je prepoznavanje onoga što je stvarno iza svih oblika i površine. Vanjski svijet može te lako zavarati. Ali kada vidiš dublje, počinješ razumijevati šta je stvarno, a šta prolazno. Jedna žena reče, blago majci koja te rodila. Isus reče, blago onima koji su čuli riječ istine i sačuvali je.
Nije bitno odakle dolaziš, ni ko si po rođenju. Važno je šta radiš sa istinom kada je prepoznaš. Isus reče, ko ima moć, neka je se odrekne. Moć može lako odvesti u ego. Prava snaga nije u kontroli nad drugima, nego u kontroli nad sobom. Isus reče, ko je blizu istine, blizu je vatre. Ko je daleko, daleko je od života. Istina mijenja. Ona može biti intenzivna, jer razbija stare obrasce. Ali bez toga nema stvarne promjene. Isus reče, svjetlo je u svemu, ali ga mnogi ne vide. Sve što vidiš nosi u sebi dublju dimenziju. Ako gledaš samo površno, propuštaš suštinu. Isus reče, tvoje pravo biće je izvan onoga što vidiš. Ono što vidiš u ogledalu nije sve što jesi. Postoji dublji sloj, svijest, prisutnost, život u tebi. Isus reče, čovjek dolazi iz velike snage i bogatstva, ali to ne prepoznaje. U tebi već postoji potencijal, snaga i jasnoća. Ali ako to ne vidiš, živiš ispod svog stvarnog kapaciteta. Isus reče, lisice imaju svoje jazbine i ptice imaju svoja gnijezda, ali sin čovječiji nema gdje da nasloni glavu. Ovdje se govori o unutrašnjem stanju onoga ko traži istinu. Onaj ko ide putem istine često ne nalazi trajnu sigurnost u vanjskom svijetu. Ne oslanja se na stvari, status ili okolnosti. Njegov mir ne dolazi izvana nego iznutra. Isus reče, teško tijelu koje zavisi od tijela i teško duši koja zavisi od oba. Ako si potpuno vezan za materijalno i fizičko, gubiš dublji smisao. A ako je i tvoja svijest vezana samo za to, gubiš kontakt sa sobom. Prava sloboda dolazi kada nisi ovisan ni o čemu izvana. Isus reče, doći će oni koji će vam dati ono što vam pripada, a vi ćete dati ono što je u vašim rukama. Istina nije jednosmjerna. Primaš, ali i daješ. Učiš, ali i dijeliš. To je razmjena koja vodi rastu. Isus reče, zašto perete vanjski dio čaše, a ne razumijete da je onaj koji je stvorio unutrašnjost, stvorio i vanjštinu. Fokus samo na vanjski izgled, ponašanje ili pravila nije dovoljan. Ako iznutra nisi u skladu, vanjsko nema stvarnu vrijednost. Sve počinje iznutra. Isus reče, dođite k meni, jer je moj jaram lagan i naći ćete mir. Ovdje doći k meni znači okrenuti se istini. Istina ne opterećuje, ona oslobađa. Kada prestaneš da se boriš protiv života, pojavljuje se mir. Isus reče, tražite i naći ćete, ali ono što ste ranije pitali niste tražili. Mnogi ljudi žele odgovore, ali ih ne traže iskreno. Traženje znači otvorenost, fokus i spremnost da vidiš istinu, čak i ako nije ono što si očekivao. Isus reče, ne daj sveto onima koji ga ne razumiju. Ne bacaj bisere pred one koji ih ne cijene. Ne dijeli duboke istine sa svakim. Ne zato što si bolji, nego zato što neće biti shvaćene. Istina zahtijeva spremnost. Isus reče, ko traži, naći će. Ko kuca, otvorit će mu se. Ako si zaista uporan i iskren, put se otvara. Ali moraš stvarno tražiti, ne samo željeti površno. Isus reče, ako imate novac, dajte ga bez očekivanja da vam se vrati. Prava velikodušnost nema skrivenu namjeru. Kada daješ samo da bi dobio nazad, to nije istinsko davanje.
davanje iz čiste namjere stvara unutrašnju slobodu. Isus reče: kraljevstvo je kao žena koja je sakrila kvasac u tijesto i ono je naraslo. Promjena počinje neprimjetno. Male stvari, male promjene u razmišljanju i ponašanju s vremenom stvaraju velike rezultate. Isus reče: kraljevstvo je kao žena koja nosi posudu s brašnom. Dok je hodala, brašno je polako ispadalo, a ona to nije primijetila. Kada je stigla kući, posuda je bila prazna. Ako nisi svjestan, možeš izgubiti mnogo toga bez da primijetiš. Vrijeme, energiju, prilike. Zato je važno biti prisutan. Isus reče: čovjek je želio pobijediti snažnog neprijatelja. Prvo je trenirao i pripremio se, a tek onda ga pobijedio. Velike promjene zahtijevaju pripremu. Ne možeš preskočiti proces. Prvo radiš na sebi, onda dolazi rezultat. Učenici rekoše: tvoja porodica je vani. Isus reče: moja porodica su oni koji žive istinu. Prava povezanost nije samo krvna veza. Ona dolazi iz zajedničkog razumijevanja i svijesti. Isus reče: dajte caru ono što je carovo, a Bogu ono što je Božje. Postoji vanjski svijet i unutrašnji. Ispuni svoje obaveze u svijetu, ali ne zaboravi ono što je dublje. Isus reče: pazite se onih koji imaju znanje, ali ga ne koriste, niti dopuštaju drugima. Nisu svi učitelji stvarni učitelji. Neki samo govore, ali ne žive ono što pričaju. Zato promatraj djela, ne samo riječi. Isus reče: blago onome koji zna gdje su njegove slabosti i pripremi se prije nego što ga nešto pogodi. Svjesnost o sebi je snaga. Ako znaš gdje si ranjiv, možeš raditi na tome. Ako to ignorišeš, ponavljat ćeš iste greške. Učenici rekoše: hajde da se molimo i postimo. Isus reče: koji je grijeh koji sam počinio ili u čemu sam bio poražen? Prava duhovnost ne dolazi iz osjećaja krivice ili potrebe da se popraviš kroz rituale. Ako djeluješ iz krivice, to nije sloboda. Istinska promjena dolazi iz razumijevanja, ne iz prisile. Isus reče: ko prepozna oca i majku, bit će odbačen. Ovdje se govori o buđenju. Kada počneš razumijevati istinu i izlaziti iz starih obrazaca, nećete svi razumjeti. Neki će te kritikovati jer više ne pripadaš njihovom načinu razmišljanja. Isus reče: kada dvoje postane jedno, reći ćete planini, pomjeri se, i ona će se pomjeriti. Unutrašnje jedinstvo stvara snagu. Kada nema unutrašnjeg konflikta, tvoje djelovanje postaje jasno i snažno. Isus reče: kraljevstvo je kao pastir koji je imao 100 ovaca. Jedna se izgubila, najveća. Ostavio je 99 i tražio tu jednu dok je nije pronašao. I rekao joj: volim te više nego onih 99. Ovdje se govori o vrijednosti pojedinca. Niko nije izgubljen. I ono što je izgubljeno često je najvažnije pronaći. Isus reče: kraljevstvo je kao čovjek koji ima skriveno blago na svom polju, a da to ne zna. Umro je i ostavio polje sinu. Sin ga je prodao, a novi vlasnik je pronašao blago. Svaki čovjek u sebi nosi ogroman potencijal. Ali ako ga ne prepoznaš, živiš bez da ga ikada iskoristiš. Drugi mogu vidjeti vrijednost u tebi prije nego ti sam. Isus reče:
ko je pronašao svijet i postao bogat, neka se odrekne svijeta. Ako si sve postigao izvana, to još uvijek nije kraj. Prava sloboda dolazi tek kada se ne vežeš za to. Isus reče: teško tijelu koje zavisi od duše i duši koja zavisi od tijela. Ako si potpuno vezan za materijalno ili identitet, gubiš ravnotežu. Sloboda dolazi iz nezavisnosti. Učenici rekoše: kada će doći kraljevstvo? Isus reče: neće doći tako da ga možete vidjeti. Neće se reći: evo ga ovdje ili tamo. Kraljevstvo je već rasprostranjeno, ali ljudi ga ne vide. Ovo je jedna od najvažnijih poruka. Ne čekaš nešto što dolazi, ono je već ovdje. Ali ga vidiš tek kada promijeniš način gledanja. Petar reče: neka Marija ode od nas. Isus reče: učinit ću je potpunom da postane kao vi. Ovdje se ne govori o polu, nego o cjelovitosti. Svaka osoba ima različite aspekte u sebi. Kada ih uskladiš i integrišeš, postaješ cjelovit. Isus reče: ko pronađe svijet, neka ga napusti. Ako vidiš kroz iluzije, više nemaš potrebu da im robuješ. Ne moraš pobjeći od svijeta, ali prestaješ biti vezan za njega. Isus reče: blago onima koji su gladni istine, jer će biti ispunjeni. Ako zaista želiš razumjeti, naći ćeš. Ali želja mora biti iskrena. Isus reče: ako izneseš ono što je u tebi, to će te spasiti. Ako to ne izneseš, to će te uništiti. Tvoj potencijal, tvoje istine, tvoja energija moraju biti izraženi. Ako ih potiskuješ, postaju teret. Ako ih živiš, postaju snaga. Isus reče: žetva je velika, ali malo je onih koji rade. Svijet je pun prilika za rast, ali malo ljudi zaista radi na sebi. Većina čeka. Rast dolazi kroz djelovanje. Isus reče: mnogi stoje na vratima, ali samo rijetki ulaze. Nije dovoljno znati. Potrebno je napraviti korak. Isus reče: kraljevstvo je kao trgovac koji je pronašao biser i dao sve za njega. Kada pronađeš ono što je zaista vrijedno, više nema dileme. Fokus postaje jasan. Isus reče: ja sam svjetlo koje je u svemu. Sve dolazi iz istog izvora. Sve je povezano. Isus reče: ne traži istinu u vanjskom sjaju. Ono što izgleda impresivno često nije istinito. Istina je tiha i jednostavna. Isus reče: blago onima koji čuvaju istinu u sebi. Nije dovoljno čuti istinu. Potrebno je živjeti je. Isus reče: ko ima moć, neka je ne zloupotrebljava. Prava snaga je u kontroli nad sobom, ne nad drugima. Isus reče: istina je svjetlo iza svih oblika. Sve što vidiš je samo površina. Iza toga postoji nešto dublje. Isus reče: tvoje pravo biće je izvan svega što vidiš. Ti nisi samo tijelo, ime ili priča. Postoji nešto dublje u tebi. Isus reče: ko traži, naći će, ko kuca, otvorit će mu se. Ako si uporan i iskren, put će se otvoriti. Isus reče: kraljevstvo je kao skriveno sjeme koje raste. Promjena dolazi iznutra, tiho,
ali snažno. Isus reče, pazi da ne izgubiš ono što imaš, a da to ni ne primijetiš. Svjesnost je ključ. Bez nje život prolazi nesvjesno. Isus reče, pripremi se prije velikih izazova. Rast dolazi kroz proces. Ne preskači korake. Isus reče, prava porodica su oni koji žive istinu. Povezanost dolazi iz svijesti, ne samo iz krvi. Isus reče, daj svijetu ono što mu pripada, ali ne zaboravi ono što pripada tvom unutrašnjem biću. Balans između vanjskog i unutrašnjeg je ključ. Isus reče, ne slijedi one koji ne vide. Razvij vlastitu svijest. Isus reče, ako znaš gdje si slab, možeš rasti. Svjesnost o sebi je početak promjene. Zaključak. Suština svega je jednostavna. Istina nije izvan tebe, ona je u tebi. Ne trebaš čekati pravi trenutak, ne trebaš tražiti negdje drugdje. Sve počinje sada i počinje s tobom.